Slava Marku Sastanu! Prvo najvažnije, pozdrav gospodaru svjetova, milosrdnom Svemilosom, koji će nam dati pobjedu protiv ovog zla u kojem se došlo. Marko, zastava, Marko, zastava! Bilo je jako teško da dođem do ove pozicije. Ali uz Božju pomoć, eto, odluka je prevagnula da uspijem se obratiti vama. Prvo, to je jako bitno. Nikakvi neredi sada i nasilje ne smije doći u opcije. Jako dobro to pazite. Ovdje je iskaz hrvatske snage, hrvatskih lavova koji su se konačno probudili. Marko, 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 Marko! I sestre, neću vam obećavati nikakve lagane pobjede i nekakve pjevanja, zabave, to nas ne čeka. Ne čeka nas teška bitka koja će biti izuzetno iscrpljujuća, jako teška. To ono što su ovi mediji sustavno, a i svi ostali, sprječavaju da ljudi znaju što nam se sprema, kako je Hrvatska dovedena do ove ponižene pozicije, da nemamo ni svoje zalihe hrane, da su nam naša djeca iselila mladost po svijetu, da se spremaju migranti zamijeniti ovdje naše stanovništvo. Ovakvu snagu nisam vidio dugo u Hrvatskoj. Ovo je veličanstveno. Bogu hvala na ovome. Mi ćemo pobijediti. To nema sumnje. Gledajte, gledajte. Nije problem smijeniti Plenkovića. Nije problem smijeniti ovaj režim. Problem je što dalje. Što onda dalje napraviti? Ko će njega zamijeniti? Mora se znati ko je lider, ko vodi, ko je glava. Upravo zbog ovoga, zbog teške situacije u kojoj se nalazimo i što nam prijeti. Cijeli svijet je u kaosu programiranom. Raspada se sve, ruši se civilizacija, programirano, gospodari kaosa to rade. Ali iz Hrvatske, iz ovog prostora će doći otpor, doći će svjetlo koje će pobijediti tamo ako dođe. Koju Bog nam je dao genetiku izuzetnu. Gledajte samo u najbrutalnijem sportu, u ratništu, ovom legalnom ratništu, najbrutalnijem. Pokojni Branko Cikatić, prvak svijeta. Mirko Filipović, Stipe Miočić. Što on to govori? Znači, Hrvati iz ovog malog broja i malobrojnosti ipak su najjači na svijetu. Tu genetiku, na taj hardware, samo treba priključiti ispravan software, ispravne informacije, znati se povezati, znati se organizirati i pobjedit ćemo i mi smo nezaustavljivi uz Božju pomoć. Nema nam nikoga ko će se nama suprotstaviti, ko će nam uspjeti nas pobjediti. Koliko god teško bilo, ne sumnjajte u to. Zamijeniti ove režimske lutke, ove veleizdajnike koji godinama ovdje provode veleizdaju za strane interese, za izopačene interese, za nastrane interese. Oni negiraju muškarca i ženu, oni negiraju obitelj,
Oni negiraju sve Božje, sve normalno, sve zdravo. I nameću bolest. Tako je! Nameću bolest. Kaže, mi ste bolesti. Bolesti, mi smo zdravi. Mi smo najzdraviji što postoje ovdje na svijetu. Cijeli svijet se može objediniti kako ovo izgleda. I da vam kažem, to je jako bitno. Dolazi mi podrška i potpora iz Bosne i Hercegovine. I od Srba, i od... Došla mi je podrška iz Srbije od doktorice Nive Lečković, koja nam daje podršku ovdje u Zagrebu. Jer sada ovaj rat nije više ograničen i ovaj domovinski rat. Ovo je svjetski rat. Sasvim su druga pravila igre. Ako krenemo, ako preuzmemo domovinu u svoje ruke po zakonima Božjim, odmah će se ove sile što će napraviti prvo. Okrenut Srbiju opet protiv nas. Da se ubijamo međusobno. To je njihov stari potpis. I zato, nemojte mi zamjeriti, molim vas. Kad sam gledao u komentarima tamo na onim mojim videima, koje ste vjerovatno gledali iz Zadra, pozdravljam moje Zadrane. A posebno Bibince. Kad sam gledao komentare, ono što sam stigao, kažem, nemojte mi zamjeriti, ali upravo zbog budućnosti, zbog idućih koraka koje nas čekaju u ovoj teškoj bici, najviše su me radovali komentari gdje govore podrška iz Srbije, ovome što govori. Bravo! Ovo što želimo se prijatelji među sobom. Tako je! Nama je naš izdajnik, naš neprijatelj ovdje u Zagrebu, na Banskim dvorima. Nama naš Srbima je neprijatelj u Beogradu. Tako je! Bošnjacima, muslimanima je u Sarajevu. I oni, znam njihov potpis, znam njihovu metodu. Prvo što će napraviti upravo danas opet, da se mi međusobno gledamo, da se mi ubijamo. Ali uz Božju pomoć mi to nećemo dopustiti. Sada mi znamo ko je neprijatelj, znamo što želimo i znamo gdje želimo doći uz Božju pomoć i to ćemo i ostvariti svi zajedno. Ne samo ovdje na ovom prostoru Hrvatske, Bosne, Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Slovenije i tako dalje, nego na prostoru cijele Europe, na prostoru cijele zapadne civilizacije. Upoznao sam, analizirao sam to, ne pratio njihove planove, njihove metode. Vrlo su prljave, vrlo su dugoročne. Upravo ovo sa migrantima je jedna od najopasnijih stvari koja je prijeti u sklopu svega ovoga. S ovim izmišljenom pandemijom, s ovim maltretiranjem, s ovim biološkim oružjem koje se silom primjenjuje i ljude zastrašuje. Marko! Ovog skupa je upravo u tome da spasimo još ljudskih života od tog biološkog oružja. Jer ljudi su bili prestrašeni, ljudi su skloni okrenuti se onima gdje vide koji su jači. Sad će vidjeti ko je jači ovdje. Nema jači na svima. Sada ćemo dobiti sve one neobučne, sve one koji su kalkulirali. Kažem, to je priroda ljudske psihologije, većina uvijek kalkulira. Gleda koje, gdje će se prikloniti, ko će nadvladati. Sada je to jasno i sada će se odvojiti žito od kukolja do kraja. Vidite, upravo to je taj glavni cilj. Ohrabriti cijelu Hrvatsku, ohrabriti cijeli svijet. Da ko sam se vozio recimo sada iz Zadra do Zagreba u autu, primili tamo gospođa samo koja je bila SMS od pravosudnog policajca koji 30 godina radi u pravosudnoj policiji, koji je dobio otkaz zato jer nije htio povinuti svojim metodama, a ima u pravosudnoj policiji puno takvih, ima u ovoj hrvatskoj policiji isto puno koji ne žele ovo slijediti, koji samo čekaju kako da ja im se pokaže izlaz da više ne moraju trpiti oni taj teror.
Evo govorili da moram prekinuti strah i previše. Sada više nema napred. Nije dozirio s vama.